Daj. A spava tu! Spava tu, grad vidi. Ovaj usamljeni benediktinac napustio je središte franačkog zapada pod optužbom da je heretik. Njegovo naučavanje o takozvanoj predestinaciji naljutilo je crkvenjake i političare. Glavno je uporište njegove filozofije uvjerenje da je sve na ovom svijetu već unaprijed određeno, da izbor zapravo i ne postoji. Teolozi su ne bez razloga to shvatili kao napad na povijest spasenja, jer čemu ustrajati na uzornu životu ako je sudbina duše već određena? Benediktinac se zove Gottschalk i možda je u Hrvatsku stigao uplovivši u luku grada Splita. Ovdje nije slučajno. Glas o neovisnom vladaru u zaleđu, vrlo moćnom i uglednom, pronio se i po susjednoj Italiji. Nedugo nakon izlaska iz Splita, Gottschalk je u daljini mogao vidjeti golemu stijenu koja je dominirala cijelim krajem, a na njezinu vrhu utvrđen grad Klis. U njedrima tvrdih kliških zidina dogodio se jedan od najvažnijih susreta u ranoj hrvatskoj povijesti. Onaj teologa Gottschalka i njegova domaćina Trpimira, kneza Hrvata. Sredinom 9. stoljeća dvije su goleme državne tvorevine, Franačka i Bizant, bile slabije nego ikada dotad. Moć Franačkog carstva već je od smrti Karla Velikog slabjela, a nakon što je 841. umro i njegov sin, Ludovik Pobožni, carstvu više nije bilo spasa. Bizant je s druge strane bio pod pritiskom mlade i vitalne bugarske države, ali i sve češćih arapskih provala na njegov teritorij. Usmjerenost dvaju carstava na probleme u vlastitim dvorištima pogodovala je vladarima rubnih područja, koji su se počeli ponašati sve neovisnije. Jedan od onih koji su najbolje iskoristili krizu carstava bio je hrvatski knez Trpimir, zasigurno jedan od najvećih vladara u hrvatskoj povijesti. O njegovoj važnosti izvrsno svjedoče Gottschalkovi navodi, u kojima ga naziva Rex Sclavorum, to jest kraljem Slavena. Taj podatak vrlo je neobičan, jer iz ostalih izvora znamo da se kraljevska titula hrvatskog vladara prvi put pojavljuje više od pola stoljeća nakon Trpimira.
Gottschalk je bio previše obrazovan da bi se taj navod protumačio pukom pogreškom. On je Trpimira očito zapamtio kao dovoljno moćnog, uglednog i neovisnog da bi nosio kraljevsku titulu i zasigurno je dobro znao što piše. Da bi Gottschalk sa sobom ponio sliku vladara kraljevskog ugleda, nije bilo nužno da Trpimir bude i formalno okrunjen. S druge strane, hrvatski se vladari možda već od prvih desetljeća 9. stoljeća tituliraju narodnim pojmom kralj, nastalim od imena Karl, odnosno od imena Karla Velikog. Taj pojam nalazimo uz ime kralja Zvonimira na 2,5 stoljeća mlađoj Bašćanskoj ploči, kada je ta hrvatska riječ već bila izjednačena s latinskim pojmom rex. Kako je spomenuto, Gottschalk je na dvor kneza Trpimira došao zbog problema koje mu je kod crkvenih i karolinških političkih krugova prouzročila njegova teorija o predestinaciji. Gottschalk je osmislio posebnu verziju toga učenja, da je unaprijed određeno hoće li osoba ići u raj ili pakao, te da je stoga Bog donio odluke kako će ljudi živjeti na temelju toga znanja. Ta razlika između opće predestinacije i specifične predestinacije, bilo u jednom, bilo u drugom smjeru, nama se možda ne čini kao nekakva velika razlika. No teolozima 9. stoljeća predstavljala je ozbiljan problem. Neki su povjesničari smatrali kako je činjenica da se Gottschalk, potencijalni heretik, sklonio na dvor hrvatskog kneza sama po sebi dokaz Trpimirove neovisnosti. S jedne strane to je itekako moguće. S druge, to može biti i dokaz nezainteresiranosti mastodonskog Franačkog carstva za svoja rubna istočna područja, što opet govori u prilog Trpimirovoj neovisnosti. Dakle, Gottschalk je prouzročio nevolje. U tome kontekstu naišao na teškoće u brojnim crkvenim vijećima. Morao se često seliti iz zemlje u zemlju. Pa je jedno od mjesta gdje je boravio po tim okolnostima bila i Hrvatska. Iz relativno brojnih izvora o Trpimiru možemo zaključiti da se radi o iznimno poduzetnom vladaru, ali i sposobnom vojskovođi, koji je u nekoliko zabilježenih ratnih sukoba redovito pobjeđivao. U želji da dokaže svoju teoriju o predestinaciji, Gottschalk nam ostavlja dragocjen podatak o Trpimirovu sukobu s narodom Grka i pritom naglašava kako je Trpimirova pobjeda bila predodređena, jer su, kako navodi, kneževi konji prije bitke zadovoljno rzali. Od puke potvrde filozofske teorije za nas je važnije pitanje tko se krije iza tajnovitog naziva narod Grka. Do danas nam ostaje zagonetka na koga je zapravo mislio Gottschalk. Prva je mogućnost, koju prihvaća velik broj povjesničara, da se hrvatski knez sukobio s nekim od dalmatinskih gradova, koji su tada bili podložnici bizantskog, dakle grčkog cara. No, obrazovanu filozofu poput Gottschalka teško bi promaknula činjenica da se u dalmatinskim gradovima govorilo slavenskim i latinskim, a ne grčkim jezikom. Stoga nam se vjerojatnijom čini mogućnost da je Bizant, iskoristivši rasap Franačkog carstva, poslao vojnu ekspediciju na hrvatskoga kneza kako bi vratio izgubljenu prevlast nad dalmatinskim zaleđem. Gottschalk ne navodi detalje bitke. O njezinu tijeku ne znamo ništa, no o ranosrednjovjekovnoj ratnoj taktici postoje određeni podaci. Iako su srednjovjekovni ratnici voljeli otvorene okršaje prsa u prsa,
konfiguracija hrvatskog terena nametala je taktiku zasjede. U tom slučaju, kao mjesto zasjede, odabrao bi se klanac ili nešto tomu slično, gdje bi napadač bio na povišenu položaju u odnosu na napadnutog. Najlogičniji početak napada bio bi udar streličara, koji bi, osim prorjeđivanja neprijateljskih redova, donosio najvažniju prednost – paniku. Zatim bi se u bitku umiješalo pješaštvo, u hrvatskom slučaju sastavljeno uglavnom od slabije naoružanih seljaka i ponekog bolje opremljenog mačevaoca. Izgled mačeva iz tog vremena dokazuje kako je to oružje služilo prije svega za udaranje, a ne ubadanje. Na kraju, u bitku se zalijetala konjica. Moramo znati da je konj iziskivao golema sredstva za održavanje. Konjanik je u pravilu morao biti dobrostojeći, ako ne i bogat. Važno je napomenuti da je u ranom srednjem vijeku vladar često sudjelovao u bitkama, kad se među prvima zalijetao u sukob. Tako je pružao primjer ostalima. U boju je osiguravao ratničku slavu i ugled među svojim ratnicima. Iako nemamo nikakvih dokaza za to, nije teško zamisliti da se i Trpimir tako ponašao. Na kraju, Trpimirovi vojnici možda su u svom vladaru nakon osvojene pobjede klicali, nazivajući ga narodnom titulom Kralj. Gottschalk navodi kako su mu se njegovi podanici službeno obraćali s regnom, dakle ne vladarom, nego glagolskom imenicom vladanje. Ako prihvatimo mogućnost da je Trpimir doista pobjedio Bizant u izravnom ratnom sukobu, onda ne čudi Gottschalkov doživljaj Trpimira kao kralja. Povijesna vrela otkrivaju i Trpimirovo uspješno odbijanje napada Bugara, naroda koji je pod knezom Mihajlom Borisom pokoravao sve oko sebe, ugrožavajući i sam Bizant. Bugari su, nakon neuspjele vojne akcije prema Hrvatskoj, sukob se vjerojatno dogodio negdje na prostoru današnje Bosne, poslali izaslanstvo moćnom hrvatskom knezu, obasuvši ga darovima. Bizantski car, pisac Konstantin Profirogenec spomenuo je Trpimirov rat protiv Bugara i mir do kojeg je došlo na ravnopravnoj bazi, dakle nije bilo pobjednika u tom ratu, ali s obzirom da je Bugarska tada najveća vojna sila na Balkanskom poluotoku, dakle s njom postići nekakav ravnopravni odnos je bio veliki uspjeh. Trpimir je očito shvaćao i važnost crkve. Prema svemu sudeći, upravo je on pokrovitelj gradnje benediktinskog samostana, čije ostatke i danas možemo vidjeti u mjestu Rižinice ponad Solina. Ono što valja reći, izgleda da je to prva zajednica monaha koja se instalirala u hrvatskome teritoriju i to u doba kneževine i moguće da je ona bila ona nit vodilja koja će benediktince u našim krajevima tjerati na puno jače angažmane upravo u doba nasljednika kneza Trpimira, u doba kneza Branimira. Na tom je mjestu nađen i mali kameni ulomak, ostatak nekadašnje oltarne pregrade, na kojem se može iščitati Trpimirovo ime i kneževska titula. To je najstariji kameni natpis s imenom i titulom hrvatskog vladara.
Trpimirov natpis iz Rižinica je dijelo jedne klesarske radionice koju je moj kolega Nikola Jakšić nazvao radionica iz doba kneza Trpimira. Karakteristike te klesarske radionice su vrlo oštro i lijepo klesanje, pravilna kapitala u natpisima, dakle jedna vrlo vješta izrada. Rižinice su vjerojatno bile Trpimirova zadužbina. Nepotpuni natpis možda je molba benediktincima da se mole za kneza, koji je na tome mjestu možda našao svoje posljednje počivalište. Benediktinci, nositelji pismenosti i svekolika napretka u onodobnoj Europi, zahvaljujući Trpimiru, postali su trajnim dijelom društvenog života Hrvatske. Najvažniji dokument iz Trpimirova doba, a i cijeloga hrvatskog srednjovjekovlja, jest Trpimirova darovnica. Nastala najvjerojatnije 852. godine, ona potvrđuje splitskom nadbiskupu vlasništvo nad crkvicom Svetog Jurija na Putalju u Kaštelanskom zaleđu, a koju je Splitskoj crkvi darovao Trpimirov prethodnik Mislav. Odnos povjesničara prema ovom dokumentu mijenjao se. Neki su ozbiljni autori smatrali da je riječ o krivotvorini, no s vremenom su obavljene podrobnije analize, te je utvrđeno da je darovnica, koja se inače sačuvala u prijepisu iz 16. stoljeća, u osnovi autentična. Jedan dio je neosporno autentičan, doista iz vremena Trpimira, dakle iz sredine 9. stoljeća, dok je jedan mali pridodatak nešto kasniji. Naime, Splitska crkva je tim dodatkom htjela legitimirati svoje vlasništvo nad posjedom crkve Svetog Jurija. U darovnici se prvi put u povijesti javlja hrvatsko ime kao ime naroda. Trpimir se naziva Dux Croatorum, knez Hrvata. Dalmatinski vladar više ne smatra da je dovoljno naglasiti kako vlada samo teritorijem, Dalmacijom ili Burnijom, već i narodom, Hrvatima. Trpimir se naziva milošću Božjom knez Hrvata. Ovaj vladar dakle smatra da svoju zemaljsku vlast ne duguje franačkom caru ili kralju, već isključivo Bogu. Može li se zamisliti jasni iskaz neovisnosti? Među ostalim iz darovnice možemo iščitati strukturu Trpimirova dvora. U njoj se kao svjedoci navode Trpimirovi župani, te razne dvorske funkcije koje je hrvatski vladar očito formirao po uzoru na franačku administraciju. Darovnica jasno svjedoči o Trpimirovoj dalekovidnosti kad je riječ o dalmatinskim gradovima, u ovom slučaju Splitu. Hrvatski knez očito je bio svjestan da je budućnost njegove mlade kneževine nemoguće zamisliti bez ovladavanja dalmatinskim gradovima, civilizacijskim žarištima s višestoljetnom tradicijom. Trpimir je znao kako je u tadašnjem svijetu jedan od ključnih načina legitimiranja političke vlasti upravo veza s rimskom antikom. Tu vezu nije mogao ostvariti na svome matičnom prostoru dalmatinskog zaleđa, gdje nije postojala ni jedna preživjela antička civitas. Stoga se okrenuo dalmatinskim gradovima, koji su nekoć svi bili više ili manje važni gradovi Rimskog carstva. Otud izvrsne veze Trpimira sa splitskim nadbiskupom, s kojim je bio u vrlo prisnim, kumskim odnosima. Otud vjerojatno i smještanje vladarske rezidencije u Klis, nadomak Splita i drevne Salone. Klis se gotovo sigurno krije iza pojma naš dvor, koji spominje Gottschalk. Pa, iako Trpimir nije doživio vlast hrvatskog vladara nad dalmatinskim gradovima, to će, samo nekoliko desetljeća poslije njega, donekle uspjeti njegovu nasljedniku, a možda i unuku, Tomislavu.
O velikome Trpimirovu ugledu i izvan granice njegove kneževine svjedoči i takozvani čedatski evanđelistar. Naime, u sjeverno-talijanskom gradu Cividaleu bilo je jedno od najvažnijih hodočasničkih središta ovoga dijela Europe, a o važnim posjetima ostavljeni su kratki zapisi na marginama tamošnjeg evanđelistara. Tako doznajemo da je Cividale posjetio i knez Trpimir sa sinom Petrom. Trpimir je u napomeni 2 put počašćen nazivom Dominus, gospodar, a taj se izraz rabio samo za iznimno ugledne ljude i političke moćnike prvoga reda. Iako ne postoji izravan dokaz tomu, Trpimir je gotovo sigurno utemeljitelj dinastije vladara koji će uz kraće prekide vladati Hrvatskom idućih 250 godina, te obilježiti najraniju hrvatsku povijest. Zanimljivo je zapravo da Trpimir kao vjerojatno najvažniji hrvatski vladar, usudio bih se reći možda i čitave rano srednjovjekovne povijesti, jer nemojmo zaboraviti, on je prvi vladar koji se naziva Duksom Hrvata, nema spomen obilježja danas u Hrvatskoj i da zapravo o njemu ljudi puno manje znaju nego o Zvonimiru ili o Petru Krešimiru ili o Tomislavu, iako o nekima od njih možda znamo manje zapravo iz povijesnih vrela, no o samom Trpimiru. Jedan od naših 7 Hrvata, Ljutiša, već je 2 mjeseca zaposlen na imanjima splitskog velikaša Petra Crnog, koji je u zaleđu Splita držao velike zemljišne posjede. Ja često odem pokrijem nekaga djela, mjesec skupno s njegovim gledom. Živi ja Ljutiša! Ljutiša ne radi za plaću. On je odnedavno Petrov servus, odnosno rob. U težak položaj došao je pozajmivši 2 dukata od Petra Crnog, ali kad je došlo vrijeme da vrati novac, nije ga imao. Stoga je bio prisiljen dug otplatiti ropskim radom, što je u to vrijeme bio uobičajen način zamjenske naknade. Prema Petrovoj računici treba će više od godinu dana ropskog rada da Ljutiša otplati dug. Međutim, Ljutišina će obitelj teško preživjeti tu godinu bez oca, koji ih je svojim zidarskim zanatom koliko toliko uspješno prehranjivao. Ljutišini suseljani odlučili su uzeti stvar u svoje ruke. Zula, Vukota, Radovan i Tvrdan u Splitu su prodali nekoliko domaćih životinja za novac, kojega je inače bilo jako malo, jer je privreda uglavnom bila naturalna. Ljutiša! A divađa, a donese vam. Ljutiša! A gdje si Ljutiša? Žitimir je nekoliko tjedana proveo u Trogiru kao najamni radnik, te je uspio skupiti manju svotu novca. No najveću žrtvu za prijatelja podnio je Dobreša. Prodao je mali komad zemlje koji je kao slobodan seljak stekao još njegov djed u vrijeme hrvatskog kralja Stjepana II. Ropstvo je u srednjem vijeku prisutno u brojnim europskim zemljama. Možda najviše na europskom jugu. Ropstvo je bilo potrebno zbog toga jer su još uvijek postojali veliki zemljišni posjedi, dakle preostali zapravo iz doba Rimskog carstva, za koje je bila potrebna radna snaga. Dok su u rimskoj antici robovi bili nosivi stupovi privrede, u ranom srednjem vijeku, velikim dijelom pod utjecajem kršćanskog univerzalizma, slika se bitno mijenja. Udio robova u društvenoj slici znatno se smanjuje. U Hrvatskoj se robovi prvi put spominju u Trpimirovoj darovnici, kada se govori o nekim robovima u Mosoru, koji su u vlasništvu Splitske crkve. Dakle, vidimo da se i na crkvenim posjedima koristilo ropsku radnu snagu, iako je to
u suprotnosti sa kršćanskim naukom. Međutim, treba će puno vremena, zapravo ćemo morati čekati sve do 15. stoljeća dok se ne zabrani u našim krajevima trgovina ljudima. Pa ipak, u ranosrednjovjekovnoj Hrvatskoj najbrojnija skupina bila je ona slobodnih seljaka, kojoj je pripadalo i naših 7 Hrvata. Bili su zasigurno veoma siromašni, ali osobno slobodni. Osim u slučaju nezgode poput ljutišine. Glasovita je, iako ne potpuno točna, podjela srednjovjekovnog društva na 3 kategorije. Oratores, one koji se mole, belatores, one koji ratuju, i laboratores, one koji rade. Cette théorie que l'on appelle trifonctionnalisme, Ta teorija, koju nazivamo trifunkcionalizmom, čije je podrijetlo otkrio veliki francuski antropolog Georges Dumézil u Indiji. Te se stoga govori o indoeuropskom tripartizmu. Posve je intelektualna pojava. est essentiellement un phénomène d'intellectuel. Il commence à apparaître Počinje se javljati više manje u 9. stoljeću, no osobito od početka 11. stoljeća. du début du XIe siècle. Srednjovjekovni pisci ostavili su nam razmjerno bogat pisani materijal o prve 2 kategorije, ali je 3. najbrojnija skupina, onih koji rade, uglavnom ostala na margini zanimanja onodobnih intelektualaca. Samo je dijelom uzrok tomu odnos ranosrednjovjekovnog kršćanstva prema radu. On se smatrao kaznom kojom je Bog unesrećio Adama i Evu zbog istočnog grijeha. Pojavom benediktinaca odnos duhovnjaka prema radu počinje se polako mijenjati. Au cours du Moyen Âge, c'est, je crois, un des Tijekom srednjega vijeka, mislim da je to najzanimljiviji događaj srednjovjekovne povijesti. Doći će do određene valorizacije, promocije rada. Iako će manualni rad zauvijek ostati drugorazredna djelatnost. restera toujours une activité de seconde zone. Biskup Adalberon iz Laona u pjesmi Kralju Robertu Pobožnom ovako ocrtava život kmetova, neslobodnih seljaka u Francuskoj u 11. stoljeću. Tko bi mogao s računaljkom u ruci izbrojiti brige koje kinje kmetove? Njihovo dugo hodanje, njihov težak posao. Novac, odjeća, hrana. Sve to kmetovi podaruju svijetu. Nijedan slobodan čovjek ne bi mogao preživjeti bez kmetova. A kmet ne vidi kraja svojim suzama. Naizgled, ove rečenice odaju čudnovatu smirenost i uvjerenje u postojeći poredak kao božansku volju. Na prvi pogled nema sukoba u društvu. Svi uspješno igraju već određene uloge. Duhovnjaci i ratnici vladaju, ostali rade, kako bi oni mogli vladati. Međutim, već u to vrijeme bilo je očito podrhtavanje sustava, jer izvori jasno pokazuju da je na pomolu sukob prvih 2 klasa. Oni koji se mole sve će snažnije i očitije željeti podčiniti one koji ratuju. Iako je svota koju su Ljutišini prijatelji teškom mukom uspjeli prikupiti bila malo manja od pozajmljene, Petar Crni, koji je tih dana bio u obilasku svojih posjeda, ipak je pristao na odštetu. Gotov novac bio je rijedak. Dobar biznismen, što je Petar Crni vjerojatno bio, sudeći po sačuvanim popisima njegove imovine, takvu priliku nije propuštao. Dobro, mora ići. Na opću radost, Ljutiša je ponovno bio slobodan. Gorice, šupa!
Slobodan čovjek, hvala gospodar, hvala. Slobodan čovjek, slobodan. Početkom 11. stoljeća svećenik i tajnik dužda Petra II. Orseola, đakon Ivan, na stranicama svoje mletačke kronike upravo upisuje retke iznimno važne za hrvatsku povijest 9. stoljeća. Piše o velikim problemima koje je njegova domovina Venecija prije nekih 150 godina imala sa slavenskim vladarima na istočnoj Jadranskoj obali. Uz divlje neretvanske gusare, u mletačko pamćenje posebno se urezao jedan hrvatski vladar, ratoboran i po svemu sudeći vrlo svojeglav. Ivan Đakon nazvao ga je Pessimus Sclavorum Dux, najgori knez Slavena. Iza ovoga prilično zločestog epiteta krije se Trpimirov nasljednik na hrvatskom prijestolju, knez Domagoj. Razdoblje Domagojeve vladavine karakteriziraju sukobi Hrvata s Mlečanima na moru i uopće zapravo pomorske aktivnosti Hrvata više nego neki događaj na kopnu. O Domagojevu podrijetlu ne znamo ništa. Sigurni smo da nije bio iz roda Trpimirovića, a vlast je preuzeo oko 864. godine. Možda je bio jedan od Trpimirovih velikaša, mogući predvodnik neke protu-Trpimirovićevske stranke unutar Hrvatske kneževine. Pouzdano znamo da su Trpimirova sina Zdeslava u Domagojevo vrijeme prognali iz Hrvatske. U hrvatskoj historiografiji često se pojavljivala teorija kako je Domagoj bio Neretljanin, ali za to nema valjana dokaza. Iako ta pretpostavka nije nevjerojatna, s obzirom na izrazitu pomorsku usmjerenost njegove vladavine, a Neretljani su tada bili prije svega pomorci i gusari, neovisni o hrvatskom knezu, vjerojatnije je da je Domagoj bio velikaš iz Trpimirove kneževine. Nakon smrti snažnoga vladara iskoristio je situaciju i preuzeo vlast. Možda silom, a možda i nekom vrstom izbora među velikašima. Iz pisanja Ivana Đakona doznajemo o sukobima Domagojeve Hrvatske i Mlečana, u kojima je Venecija 2 puta postigla da hrvatski knez zatraži primirje. Ali su te mletačke pobjede očito bile od male važnosti, jer je hrvatski knez i dalje nastavljao s gusarenjem i uništavanjem mletačkih posjeda i brodova. Tebi predade. Tebe će od njih nepovrijeđena... U pismu pape Ivana VIII nalazimo prilično bojažljivo papinsko prekoravanje svojeglavog hrvatskog kneza zbog gusarenja koje se događa, kako kaže papa, pod okriljem tvojega imena i koje potamnjuje tvoj dobar glas. Nemamo povijesnih dokaza da je Domagoj poslušao papu, što bi moglo svjedočiti manje o njegovoj čuljivosti, a više o njegovoj neovisnosti. Franačka i Bizant sredinom 9. stoljeća suočavali su se sa sve većom arapskom prijetnjom. Česte su bile arapske invazije na kršćanske pomorske posjede. Sredinom 60. godina 9. stoljeća prodrli su i u Jadranski bazen, te su započeli opsadu Dubrovnika. Dubrovčani su poslali poziv u pomoć Bizantu. Imali su sreće, jer je carski tron upravo osvojio Bazilije I, kojemu je glavni cilj bio vratiti ugled i moć posrnulog istočnog diva. Poduzetni Bazilije odazvao se pozivu Dubrovčana i pomogao razbiti opsadu Dubrovnika.
novi car odlučno je pristupio obnovi bizantske vrhovne vlasti nad dalmatinskim gradovima, te je u tu svrhu Dalmaciju pretvorio u posebno organiziranu vojnu pokrajinu, takozvanu Temu, na čelu sa strategom, koji je stolovao u Zadru. Istodobno, početkom 70. godina 9. stoljeća, Franci su poduzeli veliku vojnu kampanju na jugu, započevši opsadu Barija, važne luke koju su već neko vrijeme u rukama držali Arapi. Prema povijesnim zapisima, u opsadi su kao formalni franački podložnici sudjelovali i Hrvati na čelu s Domagojem. Udri po Sarateni! Hrvatski je knez najvjerojatnije osobno sudjelovao u opsadi ove južnoitalske luke. Izvor naglašava kako su slavenske vojske Hrvata, Zahumljana i ostalih na svojim brodovima prevezli Dubrovčani. Neizravan dokaz Domagojevoj italijanskoj avanturi je i bizantsko pustošenje hrvatske obale negdje u vrijeme opsade Barija. Bazilije je očito želio iskoristiti zauzetost Domagojeve vojske u Italiji te u Hrvatskoj na vlast vratiti svoga kandidata, Zdeslava, Trpimirova sina, koji je pobjegavši iz Hrvatske pred Domagojem utočište pronašao u Konstantinopolu. O postojanju urote protiv Domagoja doznajemo iz već spomenutog pisma pape Ivana VIII hrvatskomu knezu. Domagojeva osveta očito je bila strašna. Papa ga u pismu, u kojemu ga poput svoga prethodnika Nikole I oslovljava kao slavnoga kneza, moli da urotnicima poštedi život. Domagoj prema svemu sudeći nije uvažio ni tu papinu molbu, te je nemilosrdno pogubio urotnike. Koliko je Domagoj vodio politiku isključivo za svoj račun i ne obazirući se pretjerano na formalnu podređenost Francima, pokazuje činjenica da je potkraj svoje vladavine, iskoristivši franačke unutarnje trzavice oko carskog nasljeđa, uz pomoć svoje mornarice opustošio i istarske gradove pod vlašću dojučerašnjih franačkih saveznika. Negdje oko godine 876. Domagoj je umro. Ne znamo pouzdano što se idućih godinu dvije događalo u Hrvatskoj, ali već 878. na kneževskom je prijestolju bio Zdeslav, Trpimirov sin. Bazilije I uspio je dovesti svoga favorita na hrvatsko prijestolje. Bizant je, nakon gotovo 100 godina, vladao zaleđem dalmatinskih gradova. Uskoro će se pokazati nezadugo.